Građanin prijavio probleme pri izviđanju radova na projektu aglomeracije Zaprešić. Inter doživio poraz od Šahtara u pripremnoj utakmici. Pripreme NK Pušće za novu nogometnu sezonu. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Gledate vijesti televizije Zapad. U općini Brdovec i dalje traju radovi na jednom od najvećih projekata na Zaprešićkom području, onom aglomeracije Zaprešić. No dok traju radovi na ovom važnom projektu, neki građani prijavili su i probleme pri izvođenju tih istih radova. Uz sve dobro što će projekt aglomeracije Zaprešić donijeti stanovnicima Zaprešićkog područja, javljaju se naravno i problemi. S jednim od tih problema suočio se i Vlado Matas iz Vukovog sela. Evo, konkretno na ovoj čestici grabu su zatrpali, velimo po domaće grabu, su zatrpali u nekakvoj, recimo, dužini pa skoro 25 metara. Lijepo su šljunak nasipali i taj šljunak je lijepo prešao na sjenokošu. I u sve molbe i to, prvi put su to riješili, nije bilo toliko zatrpanoga. Riješili su, izgurali su jedan dio njive, koje se možda može vidjeti poslije na kameri, zgurali su tu u potok. Znači, tu su komad zemlje uzeli i otpeljali su, odnosno zgurali tamo u potok, a onda su dalje, kak je cesta propada, a ne znam ko će to uopće isanirati, jednostavno se taj dio produžio još daljnjih, ajmo reći, 10 metara. Na taj problem upozorio je nadležne zadužene za navedeno gradilište, no kako kaže, bezuspješno. Pa jesam, čak se razgovarao i sa voditeljem gradilišta i on je obećao, prvi put su to napravili, za par dana se desilo opet isto. Znači, šljunak je išao sve više na katastarsku česticu i ta graba je jednostavno više nestala. Nema pojma ko bude to poslije uopće išao iskidati. Izvođači su ili kooperanti su potpuno neodgovorni. Ništa ne znači kad se čovjek požali. Također, gospodin Vlado primijetio i neke druge propuste. Recimo, ja sam bolestan pa imam priliku čitavi dan promatrati pojedine izvođače. Evo, u četvrtak su dečki frezali, čija firma je, nemam pojma. Jednostavno je prešli preko šahta, ko da tu nije šaht, je ipak nekakve dimenzije i beton i sve. Željezni poklopac je potpuno zdrobljeni i pitanje koliko je uopće šljunka palo unutra u kanalizacijsko, odnosno u kanalizacijsko okno. Kako navedeni problem traje već duže vrijeme, gospodin Vlado razmišlja o pokretanju pravnih postupanja. Čujte, da vam velim iskreno, razmišljam o tome da podnesem nekakvu tužbu za nadoknadu štete i slično. Jer, pazite, ja sam bolestan i to je za mene veliki stres kad vidim da se neke tak događa. Konkretno baš na tom dijelu, iako vidim da ima negdje da je malo, ali to je dio uz cestu, to nije na katastarskoj čestici, ok, shvaćam. Ali ovo više nije normalno, to već traje možda čak i više od 3 mjeseca. Na kraju ističe i kako stanovnicima veliki problem predstavlja konstantna prašina, zbog koje mnogi ne mogu imati otvorena vrata ili prozore na svojim kućama. Ususret početka nove sezone juniori NK Inkera odigrali su u Zaprešiću prijateljsku utakmicu protiv ukrajinskog Šahtara. Iako su se Ukrajinci pokazali nadmoćnima, mladi Zaprešićani imali su priliku puno naučiti iz poraza protiv ovako prestižnog protivnika. U prijateljskoj utakmici odigranoj u Zaprešiću juniori novoosnovanog NK Inkera odmjerili su snage sa U19 momčadi ukrajinskog Šahtara. Trener Tomislav Gondžić, unatoč porazu, vrlo je zadovoljan pokazanim od strane svojih pulena, koji su se predstavili kao dostojan protivnik ipak jačim i starijim Ukrajincima. Čak bih rekao taktički da sam dosta zadovoljan, jer budimo realni sa ovakvom ekipom, evo, i koliko čujem to je ipak njihova U19 ekipa, znači da su stariji od nas. U taktičkom dijelu smo se dobro smo držali zonu, zadnju liniju i to je bilo dosta dobro. Ove neke stvari, prvenstveno golovi, su ipak nekakvi detalji, loše reakcije koje bi trebalo popraviti, na kojima bi trebalo raditi. Dobili smo jednog od boljih klubova u Europi za protivnika. Dečki su dobili priliku odmjeriti snage sa kvalitetnim protivnikom. Dečki su dobili priliku da sami vide u odnosu na njih gdje su, šta su, koliko mogu. I grad Zaprešić je dobio priliku vidjeti jednog od boljih protivnika u Europi. Kao i u prijašnjim pripremnim utakmicama, tako i u ovoj, golovi koje Inker primio većinom su rezultat individualnih pogrešaka. To su nekakvi detalji di
većina mojih igrača za neke situacije misli da se neće desiti, a baš se desi. Znači, ako 40 puta trebaš zatvoriti desnu stranu, onda trebaš 40 puta zatvoriti, bez obzira desilo se ili se ne desilo. I takve stvari su nas ovoga koštale, ne samo sad, nego i već ove dve, tri zadnje prijateljske utakmice. Iako sezona počinje već ovog tjedna, igračka križaljka još nije kompletirana, odnosno riješena, te se očekuje dolazak još pokojeg pojačanja. Pa kadar, evo, iz dana u dan ovoga pokušavamo se osnažiti. Evo, danas je došao dečko iz Gorice. Nadamo se da će još kroz ove 2-3 dana doći neki igrači s kojima smo u razgovoru, da imamo nekakvu konkurenciju, da sami dečki imaju konkurenciju, jer ta konkurencija ih može samo tjerati da budu bolji i da mi imamo ovoga jači kadar. Tako da ni sam trener ne može još definirati jačinu svoje ovogodišnje momčadi s obzirom na konkurenciju. Pa jednostavno je teško reći, jer iz godine u godinu se mijenjaju generacije. Znači, svaka ekipa je svaku godinu drugačija i jednostavno je teško ovoga sad prije prvenstva ovoga imati nekakvu prognozu ovoga. Ja sam rekao da bi volio da imamo nekakvu mirnu prvoligašku godinu i nadam se da će biti tako. Za Inker dakle, otvaranje sezone kreće na domaćem terenu 13.8. u 11 sati, a iz kluba pozivaju što veći broj navijača da se odazovu i pruže podršku mladićima koji će ove godine braniti boje Zaprešića. Nogometni klubovi županijskih liga počeli su s pripremama za novu sezonu. S predstavnicima NK Pušća, predsjednikom Žlebečkim i članom uprave Bernardićem razgovarali smo o samim pripremama kao i o očekivanjima u novoj sezoni. NK Pušća u pripremama je za novu nogometnu sezonu u prvoj županijskoj nogometnoj ligi Zapad. Ove godine igraće se takozvana krnja liga sa 15 klubova, tako da će svako kolo jedan klub morati pauzirati. Pušća je, znači, trenutno dio i bila u toj prvoj županijskoj nogometnoj ligi Zapad, koja se nije neke bitnije mijenjala. Znači, jedan klub je otišao gore, s tim da su dva došla i sad liga broji 15 klubova, kao je onak malo nezgodno, jer znači jedan mora biti slobodan, a to baš po mojem nije onak okej, kao ja znam. Kao i svake godine, neki igrači su otišli, novi su došli, no predsjednik je uvjeren da će i ove godine Pušća napadati gornji dio tablice. Trener ostaje isti, da Davor Debogović. Otišlo je par igrača, par je došlo, tako da smo tu negdje i dalje se još ovoga skupljamo i mislim da ćemo posložiti dobru momčad koja će imati snage napast, znači, taj gornji dio tablice. Ne govorim da to mora biti ono striktno prvo mjesto, ali uvijek nam je cilj boriti se za taj gornji dom. Tome će sigurno pomoći i nova izgrađena nogometna infrastruktura koja će uvelike povećati kvalitetu treninga. Napravili smo taj teren umjetne trave za tu školu nogometa, da djeca ne treniraju po blatu, normalno kad je kiša i taj jesenski uvjet i stvarno to nam je ono, evo, to nam je veliki iskorak, nažalost nije mogao biti veći zbog mjesta tako kako imamo mjesta, ali ovo je mislim, već velika stvar da imamo to. Teren veliki isto smo napravili rekonstrukciju, godinama se nije niš radilo na njemu, i suše, i znači apsolutno ništa, zalijevanje, ništa nismo imali, ove godine smo to sve napravili. Napravili smo stvarno čuda u roku godinu dana od kad smo mi preuzeli klub na čelu sa predsjednikom Žlebom. Stvarno smo napravili čudesa. Iako je nogomet jedan od najpopularnijih sportova u Hrvatskoj i u njemu je sve teže okupiti mlade i zadržati ih u klubu. Ma, jako teško, da. Pogotovo ako se ne poklopi da napraviš nekakvu klapu, gdje ti je gušt doći na trening, na utakmicu, posle popiti pivu, sok, nebitno pojesti roštilj, znači tu tih sat i pol otrenirat, ako ne napraviš klapu, znači jako je teško. I još ako ih na neki način ne nagradiš, mislim, nemamo se kaj lagat, neko je dobiva financijski, znači teško i sve je teže. Znači svake godine je baš sve ono, teže i teže, kako je rekao i šerif, znači, dečki juniori, ne znam, prekine igrat nogomet sa 17 godina jer mu se ne da više trenirati. Na kraju ostaje samo za istaknuti kako Pušća dobiva jedno veliko pojačanje na trenerskoj poziciji. Klubu se u funkciji trenera mlađih pionira pridružio bivši reprezentativac Nikola Pokrivač.
Sutra se na području grada Zagreba, Zagrebačke i Krapinsko-zagorske županije očekuje većinom sunčano vrijeme, iako se tijekom popodneva očekuje jači razvoj na oblake. Jutarnje temperature kretat će se oko 16 stupnjeva, dok će najviša dnevna temperatura na području grada Zagreba dosezati 29, Zaprešića i Velike Gorice 28, te Krapine 27 Celzijevih stupnjeva. Poštovani gledatelji, hvala vam na pozornosti. Pratite nas i u 20 sati u Zapadnom dnevniku. Do tada, lijep pozdrav!